Mi smo fizioterapeuti kardiološke rehabilitacije, talasoterapije i opatije. Vježbe koje ćemo prikazati prilagođene su drugoj razini kardiološke rehabilitacije. Prije početka i po završetku vježbi potrebno je izmjeriti otkucaje srca u minuti kako bismo lakše pratili ciljni raspon srčane frekvencije. Slijedi primjer treninga umjerenog intenziteta. Započinjemo sa hodanjem na mjestu. Vježbi dodamo ruke kako bi dobili bolji efekt. Sve vježbe prilagodite svom tempu te slijedite upute za pravilno disanje. Važno je napomenuti da osobe koje su imale operaciju na srcu i još uvijek osjećaju nelagodu u prsima pri određenim pokretima tijela, vježbe rade s oprezom, vodeći se svom subjektivnom osjećaju opterećenja. Lagano ubrzamo i usporimo. Ponovimo nekoliko puta. Ubrzamo i usporimo. Ubrzamo usporimo. Još jednom brzo i polako. Ruke spustimo uz tijelo, stanemo, nastavimo se podizati na prste, na pete. Prsti, peta. Prsti, peta. Ukoliko vam je teško podizati se na pete, nastavite samo na prstima ili hodate. Još jednom. I opustimo. Sa sljedećom vježbom prislanjat ćemo suprotan dlan koljenu. Duboki udah na nos, na izdah spojimo. Dok radimo vježbu u stojećem položaju, važan je uspravan stav tijela, glavu guramo prema gore i ramena smo lagano sabacili prema nazad. 4, 3, 2, 1. Nakratko opustimo i vježbu ponovimo tako što prislanjamo suprotan lakat koljena. Udah i na izdah spojimo. Š, š. Četiri, 3, 2, 1. Opustimo. Lagani raskorak. Ruke su lagano iza tijela. Hvatamo pete, desni dlan, desna peta. Udah i krenimo. Četiri, 3, 2, 1. Spojit ćemo ove dvije vježbe, hvatamo pete i suprotan dlan koljena. Udah i krenemo. Spojili smo ove dvije vježbe kako bi poradili na boljoj ravnoteži i koordinaciji. Vježbu prilagodite sebi i radite koliko možete. I zadnji put. I opustimo. U sljedećoj vježbi napravimo lagana 3 koraka i na 4. zaokružimo nogu u kuku. Za početak malo hodamo. Dakle, za kraj zagrijavanja još jedna aerobna vježba. I krenemo. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. I nastavimo. Još jednom, svaka noga.
i opustimo. Položimo ruke na prsa, noge su u blagom raskoraku kako bi imali bolju stabilnost. Duboki udah na nos, na izdah lagano pregibamo tijelo prema naprijed. Vratimo se, udah je ponovo na prsima i nastavimo. Koljena ostanu ravna, tijelo lagano pregibamo prema naprijed, ali leđa ostaju ravna. 4, 3, 2, 1. Položimo ruke ispred tijela. U sljedećoj vježbi izvodimo čučnjeve. Noge su ostale u blagom raskoraku. Udah. Na izdah spustimo se u čučanj. Čučanj izvodimo do 90 stupnjeva, ukoliko je to moguće. Nekoliko pojedinosti koje je važno reći prilikom izvođenja vježbi čučnja. Vježbu izvodimo tako da sjedamo na stolicu, prilikom čega su leđa ravna i koljena ne prelaze nožne prste. 3, 2, 1. I opustimo. Noge ostaju u raskoraku, ruke smo položili na prsa i spajamo prethodne dvije vježbe. Udah i krenemo. Vježbe izvodite svojim tempom. Tri, 2, 1. Opustimo i lagano nastavimo hodat. U sljedećoj vježbi hodamo prema van i prema unutra, pomičući svaku nogu zasebno. Krenemo sa desnom. Cijelo vrijeme slijedimo upute pravilnog disanja, udah na nos, izdah, puhnemo zrak van na usta. 4, 3, 2, 1. Ostanemo u laganom raskoraku, ruke prema gore, udah, na izdah suprotan dlan koljena. Dok izvodimo ovu vježbu, koljena ostaju ravna, leđa su također ravna, nije važno da dlan takne suprotno stopalo, već da se pomiču jedan prema drugome. 3, 2, 1. I opustimo. I dalje smo u raskoraku, može raskorak biti malo veći kako vama odgovara. Ruke ispružimo u visini ramena, na izdah se spustimo u lagani čučanj i pljesnemo ispod koljena. Započinjemo s desnim. Udah i pljesnemo. Prilikom ove vježbe pratimo sve smjernice za izvođenje vježbe čučnja. Pogled je usmjeren prema naprijed. Tri, 2, 1. Ruke su nam ostale raširene, lagano kružimo prema natrag. Malo zaustavimo i kružimo prema naprijed. Lagano zaustavimo, još jednom kružimo prema natrag. Ukoliko tijekom ove vježbe osjetite zatezanje i umor u mišićima ruku i ramenima, tada položaj vježbe zadržite još malo za bolji i
puniji efekt vježbe. Zadržimo još jednom lagano prema naprijed nekoliko puta i opustimo. Hodamo da odmorimo lagano ruke i noge. Ukoliko vam je teško, prilikom izvođenja bilo kojih vježbi, slobodno sjednite, odmorite i popijte malo vode. Stanemo. Početni položaj je uspravan stav tijela, ruke su uz tijelo. Prilikom izvođenja sljedeće vježbe pljesnut ćemo ispod koljena, započinjemo s desnom nogom. Udah i krenemo. Vježbu radimo naizmjenično. Ne savijamo tijelo. Izdah je svaki put kada pljesnemo ispod koljena. 3, 2, 1. Ostanemo u uspravnom stavu tijela, lagano kružimo ramenima prema iza. Krenemo. I druga strana. Tri, 2, 1. Stisnemo šake, na udah podignemo ramena prema gore, na izdah lagano prema dole. Udah gore, izdah dole. Još jednom. I opustimo. Hodamo. Hodamo lagano, s noge na nogu. U sljedećoj vježbi imat ćemo blagi skok u raskorak. Za osobe kojima je sljedeća vježba preteška i ne mogu ju pratiti zbog bolnih koljena ili nelagode u prsima, slobodno vježbu prilagode sebi na način da preskoči skok, već nastave hodati. Pa krenimo. 1, 2, 3, š. 1, 2, 3, š. 1, 2, 3, š. 1, 2, 3, š. I nastavimo. Š. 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 4, š. 3, š. 2, š. I zadnji š. Opustimo. Stanemo u lagani raskorak. Prilikom izvođenja sljedeće vježbe naslanjamo se na jednu nogu i suprotnu ruku ispružamo prema naprijed. Ruke su na bokovima u početnom položaju. Započinjemo s desnom rukom i lijevom nogom. Udah i krenemo. Prilikom izvođenja ove vježbe također važe sva pravila čučnja. Koljeno ne prelazi nožne prste. 2, 1. Ponovimo i sa drugom stranom. Udah i krenemo. Dok radite ovu vježbu, pogled može pratiti ruku. Leđa ostanu ravna, još 2 puta. Ostanemo u raskoraku. Ruke položimo savijeno lakovima uz tijelo. Podižemo ih prema gore uz čučanj. Udah i krenemo. Pogled usmjeren prema naprijed, leđa ravna. Tri, 2, 1. Lagani položaj čučnja zadržimo, leđa ostanu ravna, pljesnemo ispred sebe i iza. Ispred, iza. Ponovimo nekoliko puta.
Dišemo, udah na nos, izdah. 4, 3, 2, 1 i opustimo. Drugi dio treninga odradit ćemo uz pomoć stolice. Stanemo bočno. Ruke su na bokovima. Na izdah podižemo naizmjenično desnu pa lijevu nogu i stopalom taknemo stolicu. Udah. Krenemo. Ukoliko pri izvođenju ove vježbe imate slabiju ravnotežu, slobodno ruke raširite uz tijelo. 3, 2, 1. Stanemo u lagani raskorak, ruke ostanu na bokovima. U sljedećoj vježbi napravimo čučanj i prilikom vraćanja desnom nogom taknemo stolicu. Udah. Krenemo. Na izdah. Desnom nogom iskoračimo prema iza. Udah. Na izdah krenemo. Jednom nogom ćemo taknuti. U drugom koraku podignemo nogu gore. 3, 2 i zadnji. Lagano opustimo. Možemo opustiti i ruke. Ponovimo ovu vježbu sa drugom nogom. Ruke na bokove. Lijeva noga raskoraku prema iza i krenemo. Tri, 2, 1 i sjednemo na stolicu. Početni položaj svake vježbe dok sjedimo na stolici, tako da sjedimo na rubu stolice, noge su u širini kukova, stopala čvrsto položena na podlozi, leđa ravna i ramena lagano opuštena i zabačena prema iza. Pogled je prema naprijed. U prvoj vježbi hodamo lagano lijevo, desno. Zaustavimo se u sredini i nastavimo hodati naprijed, nazad, naprijed, nazad. Prilikom izvođenja ovih i svih sljedećih vježbi nastojimo se ne držati za stolicu, osim ako nam ne treba zbog stabilnosti ili težine vježbe. Zaustavimo se. Naizmjenično podižemo noge u zraku, dignemo desnu nogu, udah, na izdah krenemo. Slobodno se uhvatite za stolicu. 4, 3, 2, 1. Spojimo vježbu. Uhvatimo se za stolicu na način da zajedno podižemo noge prema gore. Prilikom izvođenja te vježbe lagano stisnemo trbušne mišiće i podignemo noge prema trupu. Na izdah. Udah i krenemo. Ukoliko vam je ova vježba preteška, slobodno nastavite sa prethodnom vježbom. 2, 1. Opustimo. Ispružimo desnu nogu, zategnemo stopalo i nogu lagano podignemo.
Nastavimo da u sljedeće 3 vježbe ne spuštamo nogu na podlogu. Na izdah podižemo prema gore. Dva, jedan. Nogu ne spuštamo na podlogu, nastavljamo u stranu. Tri, dva, jedan. Nogu savijemo prema trupu. Vraćamo u početnu poziciju, ne spuštajući nogu na podlogu. 3, 2, 1. Opustimo, lagano hodamo. Ponovit ćemo prethodne 3 vježbe sa lijevom nogom. Stanemo. Pripremimo lijevu nogu, ispružimo, zategnemo stopalo, lagano podignemo od podloge i na izdah krenemo prema gore. Tri, 2, 1. Stanemo i u stranu. 3, 2, 1. Ne spuštajući na podlogu, prema sebi na izdah. Zadnje 2, 1, 2. Opustimo. Ruke položimo na prsa. Na izdah guramo ruke prema naprijed. Snažno. Izdah je malo dublji. Četiri, 3, 2, 1. Ruke ostaju ispružene, pomičemo ruke gore dole. Lagano dišemo, leđa su ravna i ramena spuštena. Zadržimo položaj još malo. Zaustavimo se i ruke ostaju ispružene ispred tijela. Na izdah ustajemo se sa stolice, ne spuštamo ruke. Udah i gore. Ponovo sjednemo, udah, gore. Ukoliko vam je teško izvoditi ovu vježbu sa rukama ispruženim ispred tijela, oslonite se na noge prilikom ustajanja. Zadnji. I opustimo. Spajamo suprotan dlan, koljeno, započinjemo sa desnom rukom i lijevom nogom. Udah, krenemo. Četiri, 3, 2, 1. Ispružimo lijevu nogu, desnu ruku i spajamo. Četiri, 3, 2, 1. Lagano pustimo. Ponovimo sa drugom stranom. Ispružimo desnu nogu, lijevu ruku, udah i spojimo.
3, 2, 1. Položimo ruke na bokove, noge spojimo u koljenima i stopalima. Na izdah otvaramo noge zajedno u stranu, tako da noge podignemo i otvorimo u stranu. Udah i krenemo. Ukoliko je nekome teško, neka pokuša naizmjenično prvo sa jednom pa sa drugom nogom. 4, 3, 2, 1. Ruke opustimo uz tijelo. Lješćemo ispod koljena naizmjenično. Vježbu radimo malo bržim tempom. Udah. Krećemo s desnom. Pošto radimo bržim tempom, brži tempo zahtijeva i dublje disanje. Četiri, 3, 2, 1. Ruke ostaju s tijelom, lagano hodamo na mjestu. Duboko udahnemo i ubrzamo. Polako. Duboko udahnemo i ubrzamo. Ponovimo još 2 puta. Na izdah ubrzavamo. Lako. Još jednom. Nastavimo lagano hodati. Za one koji mogu, visoko podižemo noge. Krenemo. Pratimo smjernice za disanje. 4, 3, 2, 1. Nastavimo lagano hodati. I ponovimo prethodne vježbe u 2 puta. Na izdah ubrzamo. Udah. I brzo. Polako. Još jednom udah. Ubrzamo. Hodamo. Lagano. I još jednom podižemo noge visoko. Krenemo. Tri, 2, 1. Ustanemo se. Ustali smo se sa stolice. U sljedećih nekoliko vježbi stolica vam više neće trebati. Slobodno ih sklonite sa strane. Hodamo lagano u mjestu. Malo ubrzamo. Disanje prati vježbu. Ponovo polako. Ubrzamo. Polako. Ubrzamo. I opustimo. Ruke stavimo na bokove, spojimo noge, napravimo 2 koraka u desnu, 2 koraka u lijevu stranu. Krećemo na izdah. Udah i krenemo. Još jednom. I stanemo. Ostanemo u laganom raskoraku i nastavimo hodati. Udah. Na izdah ubrzamo. Polako. Udah. Ubrzamo. Polako.
Vježbu ponovimo još jednom. Udah. Ubrzamo. I opustimo. Na udah podignemo ruke iznad glave. I na izdah pregibom tijela spustimo se dole. Idemo gore, udah. I dole. Ponovimo nekoliko puta. Još jednom. I opustimo. Vježbu ponovimo sa skupljenim nogama. Nastojite ne savijati koljena. Ruke idu prema gore na udah. I na izdah zaronimo dole. Udah gore. Izdah dole. Udah. Još jednom. I za kraj čestitamo, savladali ste drugu razinu vježbi kardiološke rehabilitacije. Ako vas prilikom izvođenja ovih vježbi svladava umor ili vaša subjektivna percepcija napora veća od 4 na Borgovoj skali, smanjite broj ponavljanja. Ukoliko ste uspješno odradili vježbe umjerenog intenziteta i vaša subjektivna procjena opterećenja je manja od 4 na Borgovoj skali, pokušajte odraditi naše vježbe jačeg intenziteta.